svima. Dobrodošli u novo izdanje emisije Gost dana. Radoviđen gost, čovjek alfa i omega karlovačkog tenisa, Robert Crevar, danas je moj gost. Bog, dobrodošao. Hvala na pozivu i ovoj najavi. Ha, čuj, gle, vjerojatno ima i nekih još tenisača. Evo, recimo, tvoj prethodni Poljak stvarno razvaljuje čovjek. Direktor je sada, koliko mi je poznato, ATP turnira u Umagu. Tako da, evo, sve pohvale njemu. Bilo je lijepo družiti se s tobom, kao i kolega novinar ovdje u ovom studiju. No, vi spremate spektakl. Wimbledon u Karlovcu. Tako je, tako je. To je ove godine će se drugo izdanje. Prošle godine je bilo stvarno prekrasno, jedno, ne znam kako bi uopće to nazvao, stvarno jedno ono prekrasno iskustvo za nas koji smo to organizirali, a i za djecu i za roditelje, svi su ostali oduševljeni. Imali smo tu i podršku Marina Čilića, koji je stvarni finalist Wimbledona bio, da nam je snimio jednu motivirajuću poruku gdje su stvarno se i djeca odazvala, roditelji, i bilo je stvarno jedno prekrasno iskustvo sa prekrasnim uspomenama. Djeca su bila stvarno prezadovoljna i prošlo je bilo nekih 40 sudionika. Za ovu godinu već imamo najavljeno negdje oko 80 klinaca da će doći na turnir. Ja, sjajno. Dobro, a Goran Ivanišević? Da, do Gorana još nismo uspjeli, možda ove godine on snimi neku poruku, probat ćemo i do toga doći, da. Šta će to tek onda biti? Da, bilo bi lijepo da oni dođu, kako se zove, malo i da nas podrže, ali oni su već puni sa obvezama. Goran je vjerovatno već na pravom Wimbledonu sa Novakom Đokovićem, tako da njemu želimo sreću. Ali, kažem, ove godine će biti opet veliki broj sudionika, bit će puno više igrališta, igra se stvarno, ne znam da se negdje igra takav turnir na takvoj lokaciji, na pravoj travi, gdje su djeca stvarno, nemaju često priliku igrati tako nešto i stvarno su oduševljena i stvarno bi, oni bi htjeli najređe svaki vikend tako igrati tu šancu, ali evo, imamo, da, jednom godišnje. Kako organizacijski to radite? Dakle, koliko je terena, koliko to košta, tko vam to postavlja i tako dalje? Pa, to je u principu kako smo mi to krenuli. Ja sam, ajmo reći, dok sam sanjao nekakav tenis i to sam došao na tu ideju, rekao, ajde probati, ja nam sam otišao ono sam, postavio mrežu da vidim uopće da li to funkcionira. Uzeo sam dvoje djece sa treninga i probali smo prebacivati i normalno su djeca mogli igrati tenis, rekao, ajde idemo onda probati to napraviti. U principu postavimo mreže, dođe ako turniraju u nedjelju, mi dođemo, probudimo se dosta ranije, ja krećemo u 6, da pokupimo svu opremu, postavimo igralište, i onda kad djeca dođu je više manje sve spremno. Neki organizacijski trošak, nema velikih troškova, ulažimo u promociju, napravimo majice za djecu, u slike, i posebna stvar što moramo kupiti male mreže za djecu i posebne loptice da mogu odskakati po toj travnatoj podlozi. To su neki, ajmo reći, troškovi. Imamo sreću da svake godine nam se sve više i više volontera uključi, pa svako neki dio posla odradi. Sjajno. Dob djece te? To su djeca do 8 godina. To je mini tenis, oni igraju na malom terenu, to je skraćena verzija tenisa. Dobro, pa što je od 1 godinu ovaj može držati reket? A ne, negdje od... kažeš da, do 8, da, od 0 do 8. Ne, od 5, od 4-5, već imamo neku djecu od 5 godina koje mogu prebacivati mrežu, tako da od 5 do 8. To je ta skupina. Sjajno, da, jako da. Lijepo. Djeca, iznenađujuće, ne biste vjerovali kako igraju, to je stvarno predivno za gledati kako djeca igraju tenis, pogotovo na tim malim terenima, koliko puta mogu prebaciti, kako su to borbe, to je stvarno lijepo za vidjeti. A odakle nam dolaze ta djeca? To su inače članovi teniskog kluba Karlovac, ili? Pa evo, ovako, imamo, najveći dio je članova teniskog kluba Karlovac, imamo dva kluba iz Ogulina koji dolaze, jedan klub iz Ljubljane koji će doći ove godine prvi put, iz Velike Kladuše, iz Vrbovca, iz Jastrebarskog i iz Zagreba. Lijepo. Da, od svuda brojčano pomalo. Jesmo najjači, mislim, pitam, lokal patriotizme. Da, što se tiče ovako broja članova, mi smo, ja mislim, daleko najjači od svih i možda čak kad bi gledali Zagrebačku županiju, mislim da smo među jačima. Imamo stvarno velik broj polaznika u tenis školu i sve više natjecatelja. Nažalost, tenis se u drugim sredinama lagano ili gasi ili jako teško rade, tako da
Evo, ne, zbog tog sam žalostan, ali nadam se da će... Dobro, ugasili smo se i mi i evo probudili smo se. Da. Napokon se jesmo probudili. Da. Stvarno nam je tenis bio na niskim razinama, djeca u tenisu je bilo jako malo, gotovo ništa. I evo u posljednjih nekoliko godina i kroz medije provlačimo tu tenisku priču. Imamo fantastične, neću sada reći da se uvrijede, mlade ljude, mlade dečke, mlade curice koje su stvarno, koji su stvarno jako, jako dobri u tome. Znamo da tenis iziskuje i veliku obvezu roditelja, ne samo djece, veliki angažman svega, a od toga svega ne mora biti ništa, tako da je to jedna strana tenisa koja je izuzetno zahtjevna. No, evo, tako je zapravo u svemu, ne mora biti nužno tenis, možemo pričati o glazbenoj školi, pa opet dođemo na isto. No, kada počinjete? To vam je iduću nedjelju. Prošle godine smo radili u principu na finale Wimbledona, stvarno finale Wimbledona, kako se ove godine zvjezdano ljeto već tad završava. Onda smo stavili tjedan prije, odnosno 9.7. od 8 do 12 će trajati. Bićete sigurno gotovi u 12 sati, mislim, pitam, tenis je nepredvidiv. Tenis je nepredvidiv, nikad se ne znam koliko će se mečevi odužiti, ali vjerujem da ćemo do 12 podijeliti i pehare i medalje. Sjajno. Pripremili ste te pehare i medalje, s kojom to radi? Pa to naručimo u Zagrebu, pa nam oni pošalju. Naravno, svako dijete koje dođe na turnir dobije medalju, neku kao uspomenu, a to je njima zapravo i najvažniji dio, da već kad sudjeluju, da znaju da su uspješni i da nije lako ni doći na turnir. Djeca moraju puno i trenirati i odricati se preko ljeta, dok druga djeca idu na kupanje, možda naši su 2 sata na treningu, na suncu, tako da nije ni to lako i to im je neka nagrada. Idemo na kratku pauzu. Evo nas natrag u emisiji Gost dana. Robert Crevar je preko puta mene, još uvijek ne može sad pit vode, ne, na sljedećoj pauzi vode dolazi u obzir. Ovako, po nekim statističkim podacima, imate li više djece koja će sudjelovati na ovom turniru, koja su djevojčice ili dječaka? Pa, ovdje će biti, ajmo reći, podjednako, ali generalno gledano u našoj tenis školi daleko je više djevojčica. Uh-huh. Možda zato što, ajmo reći, nije to kontaktni sport, nema nekog, ajmo reći, previše kontakta, nekog rizika od ozljeda, i onda od nekih 100 polaznika u tenis školi, ja mislim da je skoro 70 djevojčica, uh-huh, a 30 dječaka. Sjajno, da. Buduće Iva Majoli. Da, nikad se ne zna. Nikad se ne zna. Dobro, a na samom turniru kako ćete ih slagati? Dečkići protiv dečkica, dečkića i curice? U toj kategoriji oni igraju međusobno i curice i dječaci. Šta je to ako curica pobijedi dečkića? Da, ma nije to ništa čudno. Bilo je stvarno da curice pobjeđu. Curice su, ajmo reći, ranije krenu. One više slušaju, ajmo reći, trenere. Uh-huh. I imaju više koncentracije. Tako da su, treneri uvijek kažu, sa curicama uvijek lakše raditi i ljepše. Dečki su zvrkasti, tako da curice puno brže napreduju. Jako lijepo igraju, stvarno, curice. Kažem vam, dođite pogledati, ali stvarno je to lijepo za vidjeti kako ta mlada djeca od 6, 7 ili 8 godina igraju prekrasno tenis. To je stvarno gušt sa gledati. Postoje li neka određena pravila u dress code-u, osim tih vaših majici? Kod nas još nema nikakvih pravila za dress code, ali evo, vidjet ćemo malo po malo, ćemo neke inovacije stavljati u taj turnir. Bitno nam je da se da se održi, evo, stvarno veselo nas taj veliki broj djece, nije to... Imate li još uvijek prijave otvorene? Još uvijek su prijave do petka otvorene. Gdje se mogu prijaviti oni koji nas slušaju? Prijavljuju se na e-mail teniskog kluba, tako da... Mail je koji, samo reci? tkkarlovac@gmail.com. Ok, da, dobro. Da, i tu su koji podaci potrebni, ime, prezime? Ime, prezime i koji je klub. Mm-hmm. Tako da možemo za žrijebanje napravimo da ne igraju međusobno naši, na primjer, iz Karlovca, nego svako igra protiv djece iz drugog kluba. Što se tiče tih, kažem, inovacija, ove godine smo napravili neki malo ljepši peharčić, koji će biti, ajmo reći, prijelazni peharčić, pisat ćemo ko je sve osvajao turnire, tako da nam ostane neka uspomena za uvijek. Jako lijepo. Dobro, što se tiče kotizacija, koliko ta priča košta za roditelje? Ta priča košta 10 eura po
po djetetu, u principu oni u tom, ajmo reći, što je uključeno paketu. U cijenu, paketu, dobio majicu, dobio vodu, svako dijete dobije medalju, ja moram reći da to, taj neki dio snosi se trošak toj organizacije turnira. Eto, da. To je nešto što nije puno u odnosu na kotizacije po drugim turnirima, ali dobro, to su natjecanja. Kao ima li nešto djeca od ovog natjecanja? Je li ovo nekakav bod koji će se negdje bilježiti? Ne, ili? Ne, ovo je, ja moram reći, više i za promociju tenisa i stvarno djeci za gušt. Oni, prošle godine smo završili turnir u, ne znam, u 11 sati, oni su ostali još 2 sata tamo igrat se, to je stvarno bilo ono... Nije im nešto što mogu svaki dan, inače su kod nas u klubu, pa je, tamo ima dosta komaraca u zadnje vrijeme, sunce, i tako da im je ovo guš, stvarno tu se igrati, malo pobjegnu u hlad, pa se vrate, i stvarno prekrasna lokacija, imamo slike, prekrasne su slike od prošle godine. Očekujete isto takvo ponavljanje i ove. Koliko je vas volontera na tom... Turnir. Pa evo, svake godine sve više i više, najviše se oslanjamo na naše starije natjecatelje, koji ako nisu na turniru, onda nam dođu pomoć. Bude ih 5-6, bude i nekih starih igrača, tako da generalno oko 10-15 ljudi nam dođe pomoć na svakojake načine. Treba neki prijevoz stvari, pa treba to sve složiti, ima posla, tako da... S obzirom da je ovaj turnir u sklopu Zvijezdanog ljeta i kao takvo je i na rasporedu upravo u ovoj manifestaciji, kako su iz grada reagirali kad ste im predložili ovo? Pa prošle godine smo prvi put organizirali, kad su vidjeli, bili su oduševljeni. Evo, stvarno moram i zahvaliti i pročelnici Peris, koji su i ove godine su nam financijski pomogli da taj projekt realiziramo na još jednoj višoj razini. Dodijeli su nam i sredstva kroz program Zvijezdanog ljeta, tako da evo, stvarno mislim da oni kad su bili prošli godine, da su, kad su vidjeli tu dječicu kako oni igraju, da su stvarno bili oduševljeni. Jako lijepo. Da. Dobro, i sa tim dodatnim sredstvima ne možete doći do Gorana Ivaniševića, pa ne mogu vjerovati. A gospodine Ivanišević, evo, molim vas, dajte snimite nešto za tu djecu, neku ovoga poruku podrške, bit će sigurno oduševljeni. Idemo na još jednu kratku pauzu. I evo nas u zadnjem dijelu emisije Gost dana. Roberte, netom prije ovog snimanja poslao si mi jedan dopis koji znači puno za teniski klub Karlovac. Pa je, evo, i proljeće kad sam bio ovdje, smo najavljivali, da bili smo optimisti, stvarno sam vjerovao da će se to dogoditi. Evo, teniski klub Karlovac nakon 18 godina je dobio domaćinstvo državnog prvenstva. To jako puno znači za klub. Taj dopis koji je došao, stvarno je, koji je složio direktor teniskog saveza, jako je stvarno bio jako lijep i dirno nas je sve, i to nam puno znači za daljnji rad. Dobro, to zapravo stavlja i teniski klub Karlovac na jednu vidljiviju poziciju u odnosu na sve klubove koji su u Hrvatskoj. Biti organizator jednog ovakvog natjecanja sa službenim rezultatima, ljudima koji dolaze iz cijele Hrvatske, kako ćete se posložiti do jeseni? Pa nama to nije nikakav problem, tu smo uhodani što se tiče tih organizacija natjecanja, to stvarno radimo na vrhunskoj razini, daleko, daleko bolje skoro od svih ostalih. Stvarno ulažemo tu puno. Nije da se hvališ, ali govoriš istinu. Mislim, ja bio sam na puno tih turnira, pa vidimo da kakva je situacija. To je, nažalost, kao što sam rekao već u početku, tenis stvarno stagnira. Nadam se stvarno da će se situacija promijeniti, ali nama to stvarno nije nikakav problem. Mislim da su i u savezu to prepoznali, zato su nam i dodijeli to državno prvenstvo. Trudimo se u svim segmentima, ono što u zadnje vrijeme naglašavamo i što stvarno, ja mislim da i dobro radimo, je promidžba nekih turističkih sadržaja grada Karlovca, i akvatike, i sad novog otvorenog Nikola Tesla Experience centra. Stvarno se trudimo svima koji dolaze u Karlovac, u klub, kod nas na turnir, dati neke smjernice šta bi mogli raditi, šta bi mogli vidjeti, jer oni borave kratko 2-3 dana u Karlovcu, tako da im, ono, želimo im biti na raspolaganju i želimo im pomoći u tom dijelu. A što se tiče same organizacije, tu smo stvarno, evo, moram nas pohvaliti, stvarno odlično to radimo, svi obožavaju dolazi kod nas, stvarno je tu lijepo i lijepi su tereni, lijepi su uvjeti, sve im je kako treba biti, i onda se stvarno se vraća, imamo jednog sad za vrijeme turnira Road to Umag,
jedan dečko koji dolazi na turnire do 10, do 12, do 14, do 16, znači Karlovac smo stvarno ono, kaže svake godine ima neke nove stvari koje vidi i ljudi vole općenito dolaziti u Karlovac. Doista imamo lijepo pozicioniran teniski klub i naše teniske terene, to se slažem, no znate vi često i biti u panici zbog rijeke koja vam je u neposrednoj blizini kad pokaže svoje zube, znaju svi jako dobro da pričamo o poplavama. Danas kada znate, znači sada da ćete organizirati državno prvenstvo gdje dolaze ozbiljni ljudi koji se ozbiljno bore za svoje bodove, u kakvom stanju su vam tereni, zadovoljavate li službene sve kriterije koje trebate imati na svom popisu? Da, nažalost i ove godine, ja mislim prvi put nakon jako dugo, poplava nam je izbila na donja igrališta, ona u parku, i bili su 4-5 dana pod pola metra vode, totalno su bili uništeni. Evo, sad smo sve sanirali, igrališta su stvarno na vrhunskoj razini, svi uvjeti, evo, i rasvjeta koju smo prošle godine investirali, to nam se sad isplati i kroz režije i kroz te organizaciju tih natjecanja. Evo, sad je na redu su došli te slačionice gdje gradsko vijeće grada Karlovca izglasala određena sredstva za uređenje tih slačionica. Nadam se da će i to uskoro krenuti. Stvarno ćemo onda, kad to riješimo, stvarno ćemo imati onda daleko najbolje uvjete od svih klubova. Ja ne znam da li će neko imati ljepše i bolje i kvalitetnije uvjete za rad osim nas. Dobro, šta je sa gledalištem? Da, imamo u principu, zna nam se dogoditi, evo sad i za vrijeme Road to Umaga, da jednostavno nema mjesta u klubu, da ljudi zapnu na vratima, ali nije to prije bilo tako da smo morali misliti na taj problem, nešto što ćemo morati u budućnosti riješiti, ali evo za sada nam se događa jednom, dva puta godišnje da je stvarno gužva tolika da jednostavno nema više ni mjesta u klubu, onda ljudi stanu tamo u promenadu, iz promenade gledaju, isto stvarno je lijepo, prekrasno, klupice su tamo. Ovo kad Dejan Lovren dođe za igrat tenis, nije to prvi puta, mi koji radimo u medijima znamo jako dobro da se Dejan zna zaletiti ovako neobavezno, jel? Pa evo, to su ti neki trenuci kad pretpostavljam onako, joj, Lovren je na teniskom, kao idemo s klincima brzo da nam vide Dejana Lovrena. A dobro, to onako, on dođe onako prijateljski, to onako i držimo u privatnosti, ne promoviramo to dok je on tamo, jer on želi, on ima svoj mir, želi si malo odigrati za guš, tako da drago nam je da dođe, naravno da nam je drago, stvarno je to, mislim da je njemu isto lijepo, ugodno tamo, stvarno su igrališta ona prekrasna i kvalitetna, sigurno je njemu gušt odigrati u Vrbanićevom periodu. Eto, dobro, ajde, ništa, riješite taj problem gledališta više, nadam se da će netko iz grada Karlovca čuti ovaj vapaj, bilo bi lijepo da, kad već imamo ovako ozbiljan Wimbledon turnir u šancu, onda smo zaslužili jedno igralište koje će stvarno imati i jedno lijepo gledalište. Hvala ti puno, naše vrijeme je završilo. Hvala tebi. Poštovani gledatelji, hvala vam na pozornosti. Ostanite dalje uz program Tren radija i Tren televizije.